Lijep vam pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u novo izdanje emisije Kulturni razgovor. Nije baš da imamo puno toga što se događa, a da vezujemo uz kulturu, ali u Dubrovniku, u gradu kulture, bez obzira što službeno tu titulu nema, kulture uvijek ima. Od one, naravno, kulture života, do svega što nas okružuje svakim korakom. Gdje god krenemo i pogledamo, tu je kultura. E, kad smo već toliko puta izgovorili riječ kultura, onda je red i da pozdravim našu večerašnju gošću, moju, a samim time i vašu. Tu je Ana Hilje, pročelnica Upravnog odjela za kulturu i baštinu grada Dubrovnika. Ana, dobar večer vam i dobro nam došli. Dobar večer, hvala lijepo na pozivu i pozdrav svim gledateljima Dubrovačke televizije. Kako ste nam, Ana? Dobro, hvala na pitanju, nadam se da ste i vi dobro. Odlično, hvala vam. Rijetko tko mi uputi to protupitanje, odnosno nadu. Jesam, naravno, jesam ovako dobrom i ugodnom društvu, to moram i biti. A kada je riječ o kulturi, onda smo, vjerujem, obje jako dobro. Kultura je doživjela jedno svoje drugo stanje, mogli bi reći i bestežinsko, jer uistinu ne znamo neki zrakoprazni prostor. Toliko se toga preko noći ugasilo, zaustavilo, stalo, ali sad ćemo mi dokazati da ipak nije toliko to. Absolutno. Kako ste prekoportali svo ovo vrijeme i za nas, kako je to proteklo što se tiče kulture, naravno? Pa evo, kao i svoje segmente društva, tako i kulturu, zahvatilo je onako iznenadno nekakav prekid. Odjednom su se morale zatvoriti i kinodvorane i sve ostale, i kazališta, knjižnice, muzeji. Dakle, ono, sve nekako se stavilo na hold. Tako da u tom situaciji, jednako kao i sve druge službe, naše vrijedni djelatnici po ustanovama su se organizirali u nekakva dežurstva. Dio ljudi je radio od kuće, kao i u ostalim tvrtkama i službama. Međutim, čim su se stekli neki uvjeti da se jednostavno može nešto stvarati, oni su se uključili. Bilo da su radili to iz doma ili su fizički dolazili u svoje poslovne prostore, odnosno urede. Kultura je nastavila stvarat. Ja bih rekla da čak u ovim nekim kriznim situacijama i vremenima možda veća kreativnost iziđe na površinu. Definitivno, izazov je probudio, čini mi se tu kreativnost. Tako je, tako da svi su zaista jako vrijedno radili, bili su prisutni u ovom virtualnom svijetu, dakle nisu mogli fizički održavati ni predstave, ni izložbe, ni razna druga događanja, ali su sve ono bogatstvo koje imaju u svojim fundusima, kreativne neke potencijale svojih umjetnika, zapravo izrazili kroz razne online platforme, od svojih web stranica, društvenih mreža i slično. Tako da, društvene su stvarno bile društvene, konačno. Mislim, inače su nas razdvajale, sad su nas malo zbližile. Tako je. Apsolutno. Mislim da smo svi nekako se onda koncentrirali više, da smo bili na internetu, pratili sva događanja. I mislim da ovo je zapravo možda čak pružilo i priliku ljudima koji su inače i trče i u poslovnim nekim obavezama, pa ne stignu sva događanja pogledati, da su sad mogli gledati online i predstave kazališne, da su mogli pogledati sve što nude naši muzeji i neka skrivena blaga koja možda nisu imali priliku doživjeti prilikom posjeta tih muzeja. Čini mi se da ćemo sada svi na neki način, ja se nadam, što kraće, jer to bi značilo da se sve vratilo u neku nama jako poznatu normalu, ne u ono novo normalno što nam svi govore, ali da ćemo ipak jedno vrijeme malo moći uživati u nekom intimnijem doživljaju svega onoga što Dubrovnik nudi, jer od silne gužve, što je dobro u jednu ruku, ne bismo došli onu nared, što bi se reklo, vidjeti i uživati, spoznati s kojim blagom u stvari raspolažemo, što sve imamo. Prošla godina je bila, netom prije emisije smo baš malo se dotaknuli, obljetnička u puno segmenata, ali i jako, jako puno toga ste napravili. Možda da zaključimo jedan mali rezime, onako, čime se u stvari vi u vašem upravnom odjelu ponosite, što ste to toliko važno napravili u prošle godini što se tiče naravno kulture? Pa mogu reći, osim što je bilo puno obljetnica od Orlandove godine, od obilježavanja UNESCO, upisana Dubrovnika na UNESCO-u zaštićenu listu, upisa Feste Svetog Vlaha. Tako je. Te dvije obljetnice su se pogodile u istoj godini, pa smo imali veliku konferenciju. Od obljetničkih igara i sličnih događanja,
Mi smo imali također jedan veliki projekt, evropski projekt, u kojem smo sudjelovali direktno kao odjel, a to je obnova tri lađe lazareta i osmišljavanje programa u svih 10 lađa. Tako da, to je bio zapravo prvi i, mislim, najveći infrastrukturni projekt koji je sufinanciran evropskim sredstvima, tako da smo jako ponosni da je on u prošloj godini završen. Trajao je otprilike skoro 2 godine. Tako da, evo, sad smo dobili zaista u cjelini obnovljene lazarete, puno, puno sadržaja, puno nekakvih događanja koja i slijede, jer imamo naravno i po tom ugovoru obvezu ispunjavati sve indikatore, naravno. Tako da bit će tu zaista jako lijepih događanja. Krenuli su i jazz festivali, nekakve nova događanja kojih možda do sada nije baš bilo. Ja se nadam uistinu da će to krenuti što da. Prije, jer Dubrovnik je pravi, a lazaret je idealan prostor Absolutno. Za tako nešto. U gradu, a nije baš izgleda. U onom samom središtu, dakle, svakome po gustu, što tako bi se rekao, u našem onako govoru. Rekli ste, financije, naravno, puno se toga uložilo i napravilo i to je itekako vidljivo. Evo i naš Linđo lijepo ima i svoje prostorije. Deša udruga, naravno, prekrasnu kuhinju, što je meni po gustu, od gusta za vidjeti. I ono kada krenu feste, sve zavonja. Međutim, financije diktiraju, naravno, pogotovo u ovakvoj situaciji što će se događati, što se neće događati. Vjerujem da su rezovi veliki, a rezovi su uvijek kada je kultura u pitanju nekako ona prva nastrada, nažalost. Kada se moramo pohvaliti, onda je prvu stavljamo, a treba uložiti da bi se moglo s nečim podičiti. Možda jedan mali kratki osvrt, ali stvarno ne treba ništa previše, ali me zanima. Nerijetko čujemo od određenih osoba kako se previše ulaže u našem gradu u kulture. Vaše promišljanje, je li to previše ili smatrate da je to dostatno i potrebno toliko ulagati da bi se Dubrovnik kao takav pozicionirao, ko što čini mi se jest, ili brendirao kao grad kulture i kao takav bio, naravno, konkurentan? Pa, apsolutno smatram da je to dostatno, da mi sredstva koja ulažemo, mi smo grad kulture. Dakle, cijeli bez grad, obzira što nemamo titulu. Bez obzira što nemamo tu titulu. Cijeli grad je toliko prožet sa kulturom, sa baštinom. Zapravo svi od tega na neki način direktno ili indirektno Točno. I živimo, jer i turisti nas posjećuju zbog svega toga. I sve to donosi prihode kojima se financira bezbroj projekata iz gradskog proračuna. Tako da, nerijetko se spominje da kultura puno zauzima veliki postotak budžeta, cjelokupnog budžeta grada, ali isto tako se zanemari nekako informacija da i prihodi koje taj isti segment kulture donosi u grad su također veliki. Znači, to vam otprilike bude tu negdje. Oko 100 milijuna kuna su rashodi koji idu za kulturu. Za veliki broj ustanova, jer mi imamo ipak 12 ustanova u kulturi na ovoliki broj stanovnika, da. A isto toliko otprilike su i prihodi koji se uprihode i od kulture i od baštine u taj naš gradski proračun. Meni se čini da je upravo ova situacija koju naravno niti smo prizivali, niti smo htjeli i nadajmo se da ćemo je jako brzo zaboraviti i ostaviti kao jednu ružnu epizodu iza nas, ali je pokazalo stvari koliko je povezana i kultura i turizam, kao što ste vi rekli, izravno ili neizravno, da. Ali sve je i svi segmenti u našoj, baš specifično u našoj županiji, u našem gradu, su isprepleteni i ovise jedni o drugima. Stoga treba, čini mi se, ulagati maksimalno u sve, ali nadati se da se ovako nešto neće dogoditi nikako. Dakle, prošla godina je jako, jako lijepo zaključena. Bila je i Orlandova, rekli smo, godina, pa 70 godina igara. E, sad nam se bliže ljetne igre. 71. izdanje i svi planovi i sve ono što smo htjeli ipak se neće ostvariti. No, čini mi se da ćemo 10. srpnja ipak imati otvorenje. Tako je. Igre će biti, apsolutno. One će se otvoriti 10. srpnja, zatvoriti 25. kolovoza. Sami program igara mora se modificirati. Mislim, situacija je takva da jednostavno izostali su i prihodi, ne samo gradskog proračuna, nego i u državnom proračunu, svim proračunima koji sufinanciraju taj cijeli festival. Tako da, shodno tome i shodno cijeloj epidemiološkoj situaciji, igre se moraju prilagoditi situaciji, tako da bazirat će se više na neke manje projektiće, na neke manje programe, na manje sastave i uglavnom na lokalne snage. Dakle,
nećemo imati neke domaće inozemne glazbene zvijezde koje su trebale gostovati. Da, moramo odmah reći ono što nam je jako žao, da, a to je da nema koncerta Andreje Bocellija. Taman smo prošle godine započeli jedan divan, divan niz koncerata. Ali evo, nadamo se da će se, da ćemo se kroz godinu dvije oporaviti i vratiti opet na onaj naš... Koliko je teško nastaviti, evo, na primjer, Andrea Bocelli, to je velika zvijezda, dakle, svjetski poznati tenor, koliko je moguće uopće prolongirati za sljedeću godinu, ili je on bukiran, ili je i njega, kao i mnoge druge, ova situacija zatekla tako kako je, dakle, ne može se da baš... Pa ja vjerujem da će, da cijeli svijet je situacija zatekla. Da. Dakle, sve je sigurno moralo se ili prolongirati ili otkazati i vjerujem da će za neke naredne godine ići novi pregovori sa svima. Ajde, pokušajte to odmah za sljedeću godinu. Mislim da bi to bilo jako lijepo. Da, u ovom gradu pokazalo se kao stvarno pravi odabir. Samo što bi voljeli možda još proširiti gledalište, pa da onako može puno više broj ljudi. Da. Jer u Tom Jonesu i u talijanskom Trio il Volo se uživalo od prve do posljednje note bez jedne primjedbe. To moram reći. U ovom prvom dijelu razgovora još bi možda mogli nakratko reći, evo, mislim, rekli smo da je uvijek bilo oni koji smatraju da se u kulturu ulaže previše. Međutim, čini mi se da i ova gradska uprava itekako smatra i svjesna je koliko u stvari treba uložiti u kulturu, jer čini mi se sve više i više se Dubrovnik upravo na taj način pozicionira. Koliko u stvari ste svjesni i koliko se radi na toj strategiji da bi Dubrovnik bio isključivo, dakle, unaprijed se planiralo i dovodilo poznata imena, imena poput Tom Jonesa, poput Andreje Bocellija i naravno Il Vola, kako bi ovaj grad bio na toj karti kulturne prepoznatljivosti na još višoj poziciji? Pa naravno, grad promišlja unaprijed i želi apsolutno tu kulturnu ponudu obogatiti na svaki mogući način. Sve to iziskuje i znatne financije, tako da o temu ovisimo, naravno. Svima je Dubrovnik primamljiv. Mi smo jedna lijepa pozornica, pogotovo u vrijeme kad se može nastupati na otvorenom. Mislim da bi sve svjetske zvijezde izabrale radije Stradun i takvu kulisu nego neku koncertnu dvoranu. Upravo ste rekli na otvorenom, ali o tome ćemo u drugom dijelu razgovora, jer i to otvoreno i zatvoreno naravno diktira, jer ne možemo utjecati na to kako će nam biti nebo, pa čak ni usred ljeta. Jer onda kada najviše planiramo, može se dogoditi. Dovoljno je ono što se kaže tri kapi kiše i da nam se ugođaj i ozračje nekako naruši, poremeti, a za to je potrebno nešto drugo, ali nakratko ćemo, ako se slažete, predahnuti, a onda nastaviti razgovarati. Naravno. Poštovani gledatelji, ostanite uz Kulturne razgovore, uskoro smo natrag. Ponovno smo zajedno, poštovani gledatelji, Kulturni razgovori, i vaša i naša večerašnja gošća Ana Hilje, pročelnica Upravnog odjela za kulturu i baštinu grada Dubrovnika. Razgovaramo naravno o kulturi i onome što je bilo, što jest i što će biti. Jako je bila lijepa protekla godina, nekako smo očekivali da će se sve nadovezati, da ćemo još veći zamah uzeti i naravno ponuditi ne samo žiteljima naše županije, grada i županije, nego lijepe naše i diljem svijeta svo bogatstvo koje imamo u gradu, ali naravno i dovesti u grad eminentne umjetnike koji se uvijek, kao što ste i sami rekli u prvom dijelu razgovora, odazovu i rado dođu u Dubrovnik, jer on plijeni jednostavno i te naše pozornice ambijentalne na otvorenom. To, čini mi se, nema skoro pa nigdje u svijetu. Mi ćemo reći i nema nigdje. Međutim, već godinama se uistinu govori o jednom prostoru, ajmo reći polivalentnoj dvorani, ja volim reći koncertnoj dvorani, jer to podrazumijeva da ima odličnu akustiku, a onda se u to može naravno inkorporirati puno drugih događanja. Koliko smo sada udaljeni od jednog takvog projekta, jer stvarno mislim da ovaj grad uistinu mirita jednu takvu dvoranu, ali i treba. Tako je, apsolutno. Tu se svi slažemo i tu i gradska uprava naravno pokušava iznaći neke načine, odnosno lokacije gdje bi uopće se takva jedna dvorana mogla izgraditi.
Ja sam isto mišljenja da bi takva dvorana trebala biti ne isključivo samo koncertna dvorana, nego jedan polivalentni prostor koji bi mogao zadovoljiti i neke druge potrebe, jer ipak smo mal grad i mislim da sama koncertna dvorana ne bi mogla imati toliki broj koncerata i takvih događanja svaki dan. Tako da, apsolutno postoji i želja i volja i na tome će se raditi i već se traže lokacije, a onda kad se pronađe neka lokacija adekvatna, radit će se i projekti. Kao nešto što nam je prijeko potrebno, mogli bi aplicirati na europska sredstva i ne jednostavno. Pa, apsolutno, nadamo se i tome. Zašto ne? Evo, grad je stvarno pokrenuo niz projekata, gdje god se otvorio neki evropski fond na koji se može prijaviti neka vrsta takvog projekta, grad se zaista prijavljuje. Samo ne bih voljela osobno, govorim, jer netom prije, ajmo reći, ove nenadane situacije i izazvane COVID-19, se govorilo o rukometnoj dvorani i vjerujem da će do toga doći i da ćemo mi jako volimo. Ovdje smo mi sportski jako nastrojeni, ovaj grad je pjesma, ples i sport. Definitivno smo i u tome najbolji. Ali ako bi se krenulo samo u tom smjeru, a ne vodeći pritom računa o akustici koja je prijeko potrebna u jednoj takvoj dvorani, mislim da bi se baš trebalo početi ovim slijedom, pa onda na dogradnju da bude polivalentna i to je onda pun pogodak. Vjerujem da će biti prigode za još razgovora upravo na ovu temu i nadajmo se boljem, odnosno dobrom rješenju. U ovoj situaciji u kojoj jesmo sada, trebate se naravno i vjerujem da jeste prilagodili svemu, sredstva su takva kakva jesu, vidimo da su rezovi svugdje gdje mogu biti, naravno da se kultura mora prilagoditi, međutim i ustanove u kulturi kojima je grad osnivač ili suosnivač nisu šutale, nisu mirovale, radile su maksimalno, a i vi ste se dali, tu je bilo puno nekih inicijativa, glazbenici su pokazali svoju kreativnost, pričale su se bajke, čitale priče, pjesme. Tako je. Grad je pokrenuo jedan projekt u smislu da smo se obratili svima koji žele, umjetnicima, ne samo isključivo ustanovama, nego svim umjetnicima našeg grada. Ukoliko žele da snime neki video i pošalju na našu mail adresu i ti videi su objavljivani na YouTube kanalu grada Dubrovnika i na društvenim mrežama. I zaista je bio jako veliki odaziv i to me baš veseli. Puno smo dobili videa, ne samo naših umjetnika koji su inače angažirani po ustanovama, nego i umjetnika koji možda sad i amaterski nešto rade ili jednostavno nisu toliko prisutni, pa je bilo lijepo vidjeti takve. Nevjerojatno je koliko u stvari se pokazala ta želja da se ide kulturom. U stvari to je ono naše prepoznatljivo zajedništvo. Apsolutno. Ali dobro, to možemo reći od umjetnika koji, evo, mimo, dakle, onog profesionalnog, poželjeli su dati neki svoj obol. Međutim, ustanove u kulturi su se potrudile, pa i naš orkestar, i svi su nastojali raditi uistinu na svoj način koliko je to moguće, ali nije bilo jednostavno sve to napraviti. Evo, odlična ideja, na primjer, karantena. Da. Dubrovačkih muzeja, meni se to čini kao nešto baš posebno. Je, stvarno zanimljiv projekt koji je čak i na nacionalnoj razini dobio pažnju. Tako da, super ideja da ljudi pokažu što su radili za vrijeme karantene kad su morali biti doma, kad se propagiralo ostanite doma. Tako da ima jako zanimljivih i videa i pričica i materijala. I vjerujem da će se jednom to objediniti u onu jednu živu izložbu. Muzeji su, zaista imaju kreativan tim. Možda sad budžetom ne možemo to... Tako, malo smo ograničeni, ali ono što sam rekla i na početku, ja moram stvarno zahvaliti svim ravnateljima ustanova u kulturi, jer iako smo se suočili sad sa značajnim rezovima i bit će rezova još ovu godinu, oni su bez problema, odnosno shvatili su da je to sudbina svih i rekli da će maksimalno angažirati se da svojim unutarnjim snagama i sa minimalnim troškovima dovedu ovu godinu sa programima onako kako su planirali. Dakle, skoro moram reći da malo programa će se skroz otkazati. Svi će se oni na neki način prilagoditi i odraditi.
To je za svaku pohvalu i jako mi je drago da se radi, jer jednostavno ne možemo ostaviti nikako kulturu na počeku. Tako. Neki će se koncerti, kada sad govorimo o koncertima, vraćamo se ovaj godina opet obljetnička za određene ustanove kulturi. Naš Dubrovački simfonijski orkestar obilježava 95 godina svoga postoja, naš dragi folklorni ansambl Linđo 55 godine za poštivanje i vjerujem da su svi onako željeli to obilježiti na najbolji mogući način. Ali ajmo reći da će se pokušati prilagoditi i ostvariti sve što je i koliko je moguće. Evo, orkestar, bliži nam se taj prvi dan ljeta, jako brzo će to doći i Svjetski dan glazbe. Da. Što ćemo tada moći čuti i vidjeti? Pa evo, bilježit će se naravno i prvi dan ljeta i Svjetski dan glazbe jednim zajedničkim koncertom Dubrovačkog simfonijskog orkestra i folklornog ansambla Linđa. Odlično. To će biti koncert ispred Svetog Vlaha za sve posjetitelje, građane, ako bude i turista, čemu se nadamo. Biće to jedan lijepi događaj, tako da i samo se možemo nadati da bude lijepo vrijeme. Eto, to je to. Orkestar najavljuje nakon tog koncerta i početak svoje koncertne sezone u Dvoru. Tako da prije toga će isto imati par koncerata, imaju u planu izići iz grada pa doći u kvartove svirati sa nekim manjim sastavima. Tako da evo, sad bi bilo jako osmišljavaju taj koncept i bit će to zaista nešto zanimljivo. A svakim danom sve više i više se nekako te mjere epidemiološke ipak popuštaju, iako nam svi govore nemojte se vi opustiti, ali voditi računa. Međutim, kultura i ono na što smo navikli, bar u neko vrijeme, neće moći biti tako, neće baš funkcionirati. Naravno, nažalost, postoje propisani set mjera kojih se svi moraju pridržavati i svi će se tome prilagoditi. Vjerojatno će i dalje ostati distanca od 1,5 metar i u gledalištu, ali da. Evo. Svi će se prilagoditi, možda će to smanjiti broj publike koja će moći biti na određenim programima, ali programe ćemo nastojati održavati jer vjerujemo da i naši ljudi su željni toga, a i ako bude posjetitelja u gradu, svakako jedan dodatan sadržaj je potreban. Ana, vi ste već jako dugo u ovom odjelu i uistinu vam ništa nije nepoznanica. Evo, tijekom ovih godina možda možete se i referirati na to koliko je u stvari Dubrovnik postao prepoznatljiv u svijetu baš kao jedno odredište koje nudi i ljeti i zimi dovoljno sadržaja da privuče posjetitelje. Pa da, ja sam već 13 godina u gradu i moram priznat da svake godine vidim velike, velike napretke. Puno se tu ulaže, ne mislim samo financijski, jer i naš budžet se naravno s godinama povećavao. Imamo i veći broj ustanova u kulturi naravno u zadnjih 10 godina. Ali, apsolutno, sadržaji su se maksimalno protegli na cijelu godinu. Znači, ono što smo cijelo vrijeme govorili, želimo cjelogodišnju sezonu. Moram priznati da gotovo pa nema ono, možda mjesec, dva dana da je nešto manje događanja. Da je malo mirnije. Znači, sve naše ustanove od prvog mjeseca pa do 12. imaju svoje programe. Imamo evo par zadnjih godina i Dubrovački zimski festival koji je... Što je ove godine s njime? Je li možda već počelo neko promišljanje? Počelo je, apsolutno. Već se razmišlja o festivalu. Mi se nadamo da će situacija biti dobra, da ćemo ga moći održati. Idemo sa takvim nekim pretpostavkama. Ipak se ono država na otvorenom. Nadamo se da će tada isto biti moguće neko kupljanje, pa da, tada pratit ćemo su nam situaciju. I koncerti budu, grad živi na jedan sasvim drugačiji način. Pokazalo se to stvarno kao jedna dodana vrijednost našem gradu. Mislim da je to pogotovo za naše građane jedan period kad nakon one vreve grada i sezone i turista dođemo mi na red. Dođemo mi i baš možemo uživati i u koncertima i u nekoj gastro ponudi koja se nudi u gradu i na kraju krajeva puno ljudi koji cijelu godinu možda i ne uđu baš u povijesnu jezgru jer izbjegavaju gužvu, ne veže ih posao za sami grad. Tada baš onako se opuste i dođu i onda šetaju kroz grad. Pa se s tim poklopi i noć muzeja koja onda isto privuče veliki broj. Ja znam da to sada djeluje daleko, ali evo... Pa evo, isto kao i zimski festival, Nova godina je dio toga. Mi se nadamo da će
da. Situacija dopustiti. I da će Stradun opet biti zvijezda dočeka. Da. Nadamo se da hoće i nadamo se da je ovo samo, ajmo, ta jedna prolazna, loša, ali prolazna ipak epizoda, i da bez obzira došao ili ne došao drugi val, da ćemo ga dočekati spremni i da neće biti nikakvih posljedica ni po koga, naravno, i da ćemo nastaviti djelovati u nekom našem poznatom normalnom okruženju. Apsolutno se slažem. Ana, hvala vam lijepa. Ovo je bilo vrlo kratko prelistavanje svega. Mislim da bismo mogli u svakom segmentu jednu emisiju nekako onako polako i dugo i naširoko posvetiti, ali vjerujem da će biti prilike u nekim novim susretima. Vjerujem i hvala lijepo na poziv. Hvala vama. A hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste i ovoga puta odabrali biti uz Dubrovačku televiziju i emisiju Kulturni razgovor. Do neke druge, uvijek i samo kulturne prigode. Srdačan pozdrav!